već imali prilike, kažu, dobro upoznati podmorje, trebali ste... Jedna lijepa slika za uspomenu, we take a picture, hvala lijepo. Dakle, Grčka je došla u velikom sastavu, imaju velike namjere. Vidjet ćemo. Evo nam Rusa. Nekoliko. Ali mjesecima jeste li, dečki? Nije bilo daleko, jel? E, da bi bilo vremena, da. I oni baš nisu škrtarili u broju. Slikajte, slikajte. Jedna lijepa uspomena. Najživlje boje imaju. Naše ekipe koja će pokušati braniti boje Hrvatske. Nadam se da će im to dobro polaziti za rukom i da će, evo kao što su to godinama dosad činili, i ovoga puta proslaviti Hrvatsku i na 27. svjetskom prvenstvu u podvodnom ribolovu. Zaželimo im sreću s jedan gromoglasan jaki pljesak. Idemo! Podnesna tima Kroiša. Great, thank you. Ste trenutno u Rimu, eto da znate i tih nekoliko podataka. S nama je i predsjednik komisije za sport. World Championship Swimmers Open. Good luck to all, good chance, buona suerte.